Ova nevjerovatna priča dogodila se u Norveškoj. Ela je bila starija žena koja je živjela u maloj kući na periferiji grada. Iako je već bila u 80-ima, to je nije spriječilo da svakodnevno šeta i uživa u prekrasnoj norveškoj prirodi. Većinu vremena bila je vani, u obližnjim šumama i nikada nije bilo incidenta, ali jednoga dana dogodilo se nešto neobično. Dok je žena hodala kroz šumu, kao što je često činila, čula je pucanj. Bilo je nepogrešivo iznenađujući blizu. Gledajući uokolo, nije vidjela lovca, ali je znala da mora biti vani u lovu na jelene, koji su voljeli lutati tim područjem. Napokon je nastavila hodati, nepokolebljiva, ali samo nekoliko koraka dalje ugledala je nešto zastrašujuće. Pred njom je nasred staze ležao jelen. Očito je bio pogođen i pobjegao je, ali je ostao bez snage i tu se srušio. Ela se zabrinula za njegovo zdravlje i otrčala do životinje. Primijetila je da je još relativno malen i odlučila pomoći životinji. Unatoč navodno maloj veličini, životinju je uz velike napore donijela u svoju kuću. Nije bila profesionalac i nije imala medicinsko obrazovanje, ali znala je da ovom jelenu mora pomoći kako god može. Možda mu ne bi uspjela spasiti život, ali daće sve od sebe u svakom slučaju. Stavila je životinju na trijem i otrčala mu donijeti hranu i vodu. Zdjelu je stavila pokraj jelenove glave, međutim, pokazao je malo interesa za to. Ela je pogledala ranu, tretirala je dezinficijensom i previla krpama i zavojima koje je imala po kući. Čak je uspjela natjerati jelena da popije tablete protiv bolova. Nije znala hoće li obični lijekovi protiv bolova uopće imati ikakav učinak na životinju, ali vrijedilo je pokušati. Pokrila je mladog jelena debelim pokrivačem i pustila ga da se odmori na svom trijemu. Sada je Ela mogla samo čekati. Možda je pomogla, možda nije. Sada je sve ovisilo o sreći. Hoće li jelen preživjeti noć? Ela je otišla u krevet s malo nade. Još se više iznenadila. Sljedećeg jutra, kada je jelena zatekla, ne samo živog, već i podignute glave i pogleda. Posude za hranu i vodu bila je prazna, pa je očito jeo i pio. Ela je odjurila u kuhinju po još. Sljedećih nekoliko dana jelen je postupno dobivao snagu. Činilo se da rana nije tako teška i životinja imala sreće što se nije zarazila. Ela je redovito mijenjala zavoj i održavala ranu čistom. Ubrzo nakon toga, rana je počela krastiti i polako, ali sigurno zacijelila. Činilo se da je jelen svakim danom postajao sve jači i između njega i Eli razvila se čudna veza prijateljstva. Jelen je shvatio da je Ela tu da pomogne. Jednog jutra Ela se probudila i otkrila da jelena više nema na njezinom trijemu, gdje ga je prvo donijela. Bio je u njezinom vrtu i polako šetao okolo. Budući da mu je rana bila na vrhu prednjih nogu, malo je šepao, ali se činilo da se navikava. Činilo se da životinju nije previše bolilo i veselo je došepala do Ele dok je izlazla kroz vrata. Nahranila ga je s malo kruha i stavila vode pored njega. Idućih nekoliko mjeseci jelen je boravio u blizini Eline kuće. Svakim danom bivao je sve jači i ubrzo mu je šepanje postalo bolje i mogao je normalno hodati, kao da nikada nije bio upucan. Imao je veliku sreću jer je moglo biti i puno gore. Meso jelena je delikates i od njega se mogu napraviti svakakva ukusna jela. Zato vole da im se traga i lovi. Eli se također svidio ukus, ali nije mogla podnijeti da jadna životinja tako pati. Srce bi joj se slomilo da je vidjela kako draga životinja umire, tako sporo i bolno. Zato ga je sažalijevala. Da nije intervenirala, lovac bi pronašao umiruću životinju, dokrajčio je i zaklao zbog mesa. Rogovi jelena također su vrijedna roba, a mnogi lovci ih osijeku, slešine i prodaju. Tužna je činjenica da što su jelenovi rogovi impresivniji, to je vjerovatnije da će životinja biti lovljena zbog njih. Ela nipošto nije bila vegetarijanka, ali nešto ju je natjeralo da svako malo o tome razmišlja. S početkom ljeta, jelen se počeo seliti dalje u šumu i danima se nije vraćao u Elinu kuću. Na kraju se vratio da ga pomazi i dala mu je zjelicu puno hrane. Godine su prolazile, a jelen je postao velik, snažan i moćan. Ipak, stalno se vraćao posjetiti svog spasitelja. Dolazio je svaki dan, tijekom cijele zime, i nježno kuckao po prozoru svojim moćnim rogovima,
kako bi privukao Elinu pozornost, donijela mu je malo kruha i sjedila s njim neko vrijeme. To joj je postala neka vrsta rutine. To nikada nije bio teret. Osjećala je neku vrstu odgovornosti i ljubavi prema veličanstvenoj životinji i bila je sretna i ponosna što je se stalno vraća kako bi joj zahvalio na pomoći. Govoreći o vezi sa svojim Jelenom nakon mnogo godina, 81-godišnja Ela je rekla: "Kada dođe do prozora, on stoji tamo i čeka me. Vidim ga kako pokušava proviriti kroz zavjese prije nego što ih otvorim. Samo čeka vani da dođem da mu dam kruha ili tako nešto. Lijepa je to životinja, ima velike rogove. To je trofej snova svakog lovca, ali srećom, nitko od lovaca ga sada ne pokušava uzeti. Češće mi dolazi zimi, rijetko dolazi ljeti i u proljeće, jer putuje daleko u planine. Ali naravno, uvijek mi je drago kad navrati." Ako vas je ova priča divnila koliko i mene, svakako pogledajte i ovaj posljednji video i saznajte kako su neobične divlje životinje spasle djevojčicu u šumi od loših muškaraca. Do naredne uzbudljive i neobične priče, sve najbolje.